Elena Komarić i mislim da su Matko i Ivana pokrili već sadržajno većinu stvari koje bi ja i sama htjela reći da su preduvjeti za povratak, pogotovo mladih, ili bi tome pridonijeli. Pa bih htjela naglasiti jednu stvar koja, znači, Sandra i Tomislav su već 1000 puta rekli, a to je da zaista ova država ima sve preduvjete, imamo sredstva i resurse da budemo zemlja u kojoj se može odlično živjeti, zemlja u kojoj se prije svega može živjeti od svog rada, i sve što za to trebamo su ljudi koji su sposobni i koji ne kradu. I na primjeru Zagreba vidimo da je takva promjena zaista moguća, da nije samo neko pusto obećanje, poput onog HDZ-ovog, na primjer, projekta Slavonija, tijekom kojeg je 90.000 građana Slavoniju napustilo. I da, nego da iza njega, kao što vidimo u Zagrebu, stoje konkretna djela koja zaista pridonose demografskoj revitalizaciji Hrvatske i oporavku i nadi za povratak svih koji, nas koji smo otišli. Da mlada obitelj ne mora promišljati odluku o osnivanju obitelji jer ne zna hoće li to dijete onda imati mjesto u vrtiću ili ne, ili hoće li se uopće moći odseliti iz roditeljskog doma i osamostaliti. I zato zaista želim još jednom i apelirati na mlade, ali i na sve Hrvate u dijaspori, koji velikim dijelom i jesu mladi, nažalost, da izađu na izbore, jer ovi izbori su sad jedini način na koji mi zaista možemo oblikovati svijet u kojem ćemo živjeti, oblikovati Hrvatsku, i da je ovo sad zaista posljednja nada za spasiti što se spasiti da.